Eko, za Antonija iz Zagreba, sa Mateuške, pisma se zove Zidar. Je može? Snima. Se snima? Može. Antonio, ti si Zidar u svome mistu, u ovemu gradu, ali ti u svoju ruku posumnjao nikad nisi. Istina je, mijenjao si rukopis, mijenjao temu, ali Antonio nikad u svoju ruku posumnjao nije. Svako vrijeme bilo njegovo. On nije imao prošlost kao ja i Leko, obični smrtici. Jer njegova prošlost Antonija nije bila obična prošlost. To je labirint kroz koji taj čovjek svakodnevno prolazi. Kako pobjeći, kako ostati. Antonio, pobjeći, ostati. Život se plete oko tih riječi. Amo malo Antonio do Peristila. Više se neće pitati tko je ovo gori gradio, car ili bog. Sve bune su ugušene, a svinge, svinge, Antonio, svinge će i dalje šutiti. Antonio, svinge će i dalje šutjeti. Pozdrav sa Mateuške.